Počet ću s kardinalom Stepincem. Kada su ga novinari pitali da li se boji za sudbinu hrvatskog naroda, on je odgovorio: ne bojim se dogod štuje majku Božju Mariju. Iako divno pjevaju širokobriješka zvona kojima je svu ljepotu, dubinu i sadržaj naših susreta s majkom Božjom i njezinim brijegom nadahnutim riječima opisala sestra Ancila, mnogi ih više ne slušaju. Napustiše ovo sveto mjesto i potražiše bolje. Podaci kažu da 1650 ljudi iz Širokog Brijega živi u Njemačkoj pokrajini Hasen. Gimnazija u Širokom Brijegu je školske 99. 2000. godine upisala 165 učenika, a ove godine upisano je 47. 120 je zatvorenih kuća u samo tri sela na Mostarskom platu. Dvije od njih su iz moje obitelji, iz obitelji koja ni grobove svojih najmilijih nema, jer su im vukovi kosti razvlačili na Raškoj gori. A odvedoše ih očevi onih koji su nakon Domovinskog rata spoznali da je od koristi početi zauzimati prve crkvene redove i ponižavati i smijavati našu vjeru, glumeći i pretvarajući se da su nešto što nisu. Zadnji put sam, ne s ove, ali s govornice u kinodvorani, sam nam se obraćala pre 4 godine. I sad razmišljam što se to promijenilo u ove 4 godine. Od svega najbolnija činjenica da nas je od 550 tisuća sada svega 370 tisuća. Pa se zapitam tko nas to rastjera i ko nas raseli. Mnogima od vas umornih otjerali su najmilije. Željni zagrljaja i tople riječi, mahali ste dugo za autobusima sa kartom u jednom smjeru i lili suze u samoći. A sve ne bi li nakon 25 godina obećanja dobili kanal na hrvatskom jeziku, iako o temama na tom kanalu više nećete imati s kim raspravljati. Sve ne bi li sami birali svog člana predsjedništva, a radi toga nas današnji podijeli na Hercegovce, Bosance, Posavce, one iz Srednje Bosne, pa ni hrvatska krvna zrnca nam više nisu ista. I dok su naša djeca odlazila, njihova su imala zagarantirana radna mjesta na državnim jaslama, a vaša puna informacija iz knjiga koja ste jedva uspjeli kupiti, sa diplomama u džepu, krase, pultove, kafića i butika. Još sretnije ako im njihovi punoglavci ostave bakšiš. Školovanje se više ne isplati jer intelektualno infantilni pojedinci sa stranačkim iskaznicama doslovce kupuju fakultetske diplome i otimaju mjesta izvrsnima i bistrima. I dok se na obljetnice kratko pomole za poginule, kite se njihovim trolistima, iako su o ratnim događanjima slušali u kafićima Metropola ili negdje na morskoj obali. Do tada, vi zaboravljeni branitelji, ste krivi što niste ranjeni ili što niste ostali bez nekog dijela tijela, jer bi vas onda na svojim komisijama ucjenjivali za postotak invalidnosti. Zato moram, a i obveza mi je, da upoznam svoj narod sa planom uništenja koga provodi stožerna stranka protiv svog naroda, jer je zato krajnji trenutak. Upamtite da mi hrvatstvo, obitelj i vlastitu egzistenciju branimo ne od Bošnjaka i Srba, već od lopovske družine Jugoslavena i njihovih drugova koji su oteli HDZ Bosne i Hercegovine od Hrvata. To više nije hrvatska stranka, već najveći hrvatski neprijatelj, i to možemo utvrditi sa neoborivim jasnim dokazima, sa trijeznim činjenicama koje nam je njihovo višegodišnje djelovanje pružilo. Ne dozvolite im više da manipuliraju sa vama i da vas iskorištavaju, ne dajte im to zadovoljstvo. Rukovodstvo HDZ-a BiH nije ništa drugo doli nakupina kapitalističkih interesa upregnutih u 10 pojedinaca koji imaju neutaživu glad za novcem. Njima je hrvatski narod samo sredstvo, samo tijelo domaćina iz kojeg oni crpe svu životnu energiju. Godinama nam sudbinu kroje reciklirani kadrovi komunističkog režima koji sada traže neradne dane za obilježavanje pojedinih obljetnica umjesto da zločince za nevine žrtve procesuiraju, jer u svojim rukama imaju Ministarstvo pravosuđa i na državnoj i na federalnoj razini. A izvršiteljica dužnosti glavne tužiteljice tužiteljstva Bosne i Hercegovine je Hrvatica, koja je na tu funkciju imenovana upravo u trenutku kada su podignute optužbe protiv Hrvata u Orašju.
koriste žrtve uzdola, ne bili nas u narednom četverogodišnjem mandatu sve otjerali s naših ognjišta i podebljali svoje bankovne račune. A ja, ruskog akademika, ne vidjeh u vremenima događanja obljetnica, a ni jednog dana kada sam išla pružati pomoć majkama, očevima, sestrama, braći, suprugama, dok su im zapovjednici priopćavali najtužnije vijesti u životu. Nisam ga vidjela ni u mrtvačnici, kada sam gazila preko leševa, da bi majci našla sina da ga posljednji put vidi makar i mrtvog, a ni u bolnici među ranjenicima. Pitam ga na koje to on brdo i nakon koje bitke podiže trobojnicu, pa sad ima trolisti naknadu za njega umjesto vas. Pitam ga odavde i Širokog Brijega zašto ne obilježi obljetnicu stradanja Hrvata u Prijedoru 19. rujna, gdje je ubijeno 300 Hrvata, od koga? Od strane brigada i sastava Banjalučkog korpusa Srpske vojske, gotovo isključivo civila, žena, djece i invalida. Samo je u Vukovaru bilo više žrtava. A kako rekoh, Ministarstvo pravosuđa na obje razine je u njihovim rukama. Zašto ne zatraži dan obilježavanja za tolike žrtve? Zar je ljubav prema Miloradu Dodiku jača od svih naših grobova? Vi ovdje, u Hrvatskom Širokom Brijegu, najbolje znate da akademikova politika na terenu de facto doseže i dolazi na ishodište komunističkog stranačkog vladanja zasnovano na vlasništvu nekolicine. Zato imate istu količinu straha, zato imate istu količinu izdaje i cinkanja za razne paraobavještajne strukture, zato nemate pravdu za soldu, nemate zdravu političko-ekonomsku budućnost i nemate jedinstvo hrvatskog naroda. Ono što sigurno imate jest put u nacionalno ropstvo i bolševički mrak. 23 godine nakon rata našem narodu nikad nije bilo gore. Teška neimaština, surovo siromaštvo se uvuklo u svaku društvenu poru i u svaku kuću. Ljudi su bez osmijeha, beživotni, preplašeni i pokorni. Oduzeli su nam sve odlike čovjeka, gotovo više nitko se ne smije. Nema sreće, samo brige i vječna kalkulacija kako izdržati od prvog do prvog. Ukrali su nam 25 godina života. Najviše stradavaju dječica, neimaština njih najsurovije pogađa. Nema tu sretnog i bezbrižnog djetinjstva, samo problemi. A djeca ispaštaju i osjećaju se manje vrijedna u poređenju sa djecom tajkuna i lopova. No najteže je roditeljima koji svako jutro moraju gutati svoj ponos i ponižavati se na razne načine da bi pružili najosnovnije za preživljavanje svojoj djeci. Nije to lako. Teško je to breme neimaštine, nepravde i bola. Svemu tome, jedan je zajednički uzročnik, a to je kriminalna vlast koja doslovce ovdje ljude žive sahranjuje. To je postalo neizdrživo zagledati, a pogotovo živjeti po takvim uvjetima. Kada javno djelujete, onda ste izloženi raznim kritikama, podmetanjima i dezinformacijama, te i nas tako napadaju da smo isti, da tobože rušimo neko imaginarno hrvatsko jedinstvo i da ne možemo ništa promijeniti. To govore oni koji više od 20 godina na pozicijama moći, oni koji imaju nekretnine po čitavoj Europskoj uniji, koji se voze u luksuznim vozilima, odnosno oni koji žive kraljevski na muci i patnji hrvatskog naroda koga tobože štite. Nema tu ni H od hrvatstva, već samo čisti jugoslavenski pragmatizam ljudi iz bivšeg sustava koji su samo preodjenuli dres radi nastavka privilegiranog života na privilegiranim položajima. Stanje je i više nego alarmantno i ne znam da li je u konačnici postalo kasno za Hrvate u Bosni i Hercegovini da se barem biološki spase, no barem je pozitivno što znamo zajednički uzrok svih naših problema. Dijagnoza postoji, a na vama je hoćete li ili ne započeti proces liječenja. Grozna su vremena da se pustimo i budemo žrtve. Tko je stalno u strahu, svaki dan je kažnjen. Stoga, vrijeme je za promjene, za istinu i za one koji će iskreno raditi na opstojnosti, ravnopravnosti i boljem životnom standardu Hrvata u cijeloj Bosni i Hercegovini. Vrijeme je da oni koji su za izmišljene certifikate ili kako su ih već zvali, koji su kupili ili oteli mnoge firme, vrijeme je da odu, odnosno da odgovaraju pred narodom i pred zakonom.
Vrijeme je da se zaustavi njihov projekt da Hrvati napuštaju svoje ognjišta, a da oni sa svojim obiteljima žive na posjedima od desetine kvadratnih kilometara. Njihova borba za vlast ima samo jednu devizu. Sebi ne moramo odgovarati niti za neuspjeh, niti za kriminal. 7. listopada imate mogućnost da oblikujete političku i posljedično svaku drugu stvarnost u Bosni i Hercegovini i nemojte to izgubiti iz vida. Neću vam pričati o euroatlantskim integracijama. Obećat ću vam jedino da neću krasti. Glasujte protiv njih na predstojećim izborima, a mi ćemo ih spremiti za rešetaka. A svu njihovu pljačkom stečenu imovinu zaplijeniti i prodati te novac narodu vratiti. Oko za oko, zub za zub. Natjerat ćemo ih da plate za svaku suzu našeg djeteta, za svu bol i patnju što su nam priuštili, za sav pogaženi ponos i dostojanstvo, za sve obiteljske svađe i razmirice nastale neimaštinom i zato što su nas protjerali i trajno raselili. Natjerat ćemo ih da plate, i to da plate sa kamatama, što su uništili naš narod, što su rashrvatili Bosnu i Hercegovinu, što nas vode ka propasti i uništavaju i na koncu što nas mrze i dovode u zabludu. Ante Bruno Bušić je rekao: svak nas je krao i potkradao, a najteže će biti kad nas naši budu krali i prodavali svjetskim jebivjetrima i makrolopovima. Navalit će na nas velika ptica grabljivica, kako tada nas spasiti od nas. A pripadnici postrojbe s njegovim imenom me ovih dana pitaju hoću li im pomoći izgraditi njegov spomenik ovdje u Širokom Brijegu. Ako budem odabrana, naravno da hoću, jer je bio legendarni hrvatski revolucionar, a oni njegovi nasljednici. Držite me za riječ. Učinit ću sve ono što sam obećala. Zato što je to ispravno, što je to jedini put i što je moja riječ, moj obraz. Ja i hrvatsko zajedništvo ćemo vam biti sredstvo. Samo nam poklonite svoje povjerenje i glasajte na izborima u listopadu, jer mi smo nositelji i zaštitari nacionalnih interesa u Hrvata u Bosni i Hercegovini. Za kraj vam želim poručiti da zlo pobjeđuje kada dobri ljudi ne poduzimaju ništa. Ja sam svoj glas digla, jer kako bih inače svojim naraštajima mogla pogledati u oči. Ateističkom, buržujskom zlu na vlasti poručujem da se narod budi, da se više ne plaši i da više neće biti rob. Ne klečite pred njima, ustanite i vidite koliko su mali, kako reče veliki Matija Gubec. Sluge nikada nisu pisali povijest. Iz toga poručujem i ovdje u Širokom Brijegu ono što je moj slogan, ne je dosta više, nego dosta je više. Hvala vam i Bog vam.